Priča o dva vuka. Putovanje do pravog uspjeha. Grad je bio bučan, brz i nemilosrdan. U njemu je živio Emir, čovjek u kasnim 30. godinama, koji je na papiru imao sve. Bio je direktor uspješne marketinške agencije, vozio je skup automobil, nosio odjela šivena po mjeri i živio u prostranom stanu sa pogledom na rijeku. Njegov kalendar bio ispunjen sastancima, večerama i putovanjima. Svi su ga smatrali oličenjem uspjeha. Ipak, svako jutro kada bi se probudio, Emir je osjećao neobjašnjivu prazninu. Gledajući se u ogledalo dok je vezao kravatu, nije vidio sretnog čovjeka. Vidio je umorno lice nekoga ko trči trku bez cilja. Njegov život bio je poput savršeno režirane predstave u kojoj je on igrao glavnu ulogu, ali je zaboravio tekst. Jednog kišnog utorka, nakon iscrpljujućeg sastanka na kojem je izgubio važnog klijenta, Emir je sjedio u svom uredu. Telefon je neprestano zvonio, mailovi su se gomilali, a pritisak u grudima postajao je nepodnošljiv. Odlučio je učiniti nešto što nije uradio godinama. Isključio je telefon, uzeo kaput i izašao usred radnog vremena. Hodao je besciljno ulicama, dok ga kiša nije natjerala da potraži zaklon u maloj, staroj antikvarnici na uglu. Unutra je mirisalo na staru hartiju i prašinu. Za pultom je sjedio stariji čovjek, sjede brade i blagih očiju, pažljivo brišući korice jedne knjige. Izgledaš kao čovjek koji je izgubio nešto važno, a ne zna šta, reče starac, ne podižući pogled. Emir se trgnu. Samo sam se sklonio od kiše. Kiša pere ulice, ali ne može oprati misli, nasmiješi se starac. Ja sam Tarik. Šta te muči, mladiću? Emir, inače zatvoren i oprezan, iznenada osjeti potrebu da progovori. Ispričao je Tariku o svom životu, o uspjehu koji ne donosi radost, o ljudima koji ga okružuju, a koje zapravo ne poznaje, o vremenu koje mu curi kroz prste. Tarik ga je pažljivo slušao, a onda izvadio staru drvenu kutiju ispod pulta. Otvorio ju je i izvadio dvije male figure vukova, jednog crnog isklesanog od obsidijana i jednog bijelog od mermera. Znaš li priču o dva vuka? Upita Tarik. Čuo sam je negdje, odgovori Emir. Stara indijanska legenda. Tako je. U svakom od nas vodi se neprestana borba između dva vuka. Crni vuk predstavlja strah, bijes, zavist, pohlepu, aroganciju, samosažaljenje i lažni ponos. Bijeli vuk predstavlja mir, ljubav, nadu, spokoj, poniznost, ljubaznost, empatiju i istinu. I koji pobjeđuje? Upita Emir, iako je znao odgovor. Onaj kojeg hraniš, reče Tarik, gledajući ga pravo u oči. Pazi kojeg vuka hraniš, Emire. Svih 86.400 sekundi, svakoga dana. Ti si godinama hranio crnog vuka. Hranio si ga ambicijom bez svrhe, strahom od neuspjeha, željom da impresioniraš ljude do kojih ti nije stalo. Zato si danas prazan. Emir je gledao u figure. Ali ja sam uspješan. Radio sam naporno za sve ovo. Nije važno da uspiješ u životu, blago reče Tarik. Važno je da ti život uspije. Sreća je važnija od uspjeha, a mir je važniji od sreće. Ti imaš uspjeh, ali nemaš ni sreću ni mir. Te riječi su odzvanjale u Emirovoj glavi danima nakon susreta. Počeo je preispitivati svoje odluke. Shvatio je da je većina ljudi oko njega tu samo zbog njegove pozicije. Sjetio se izreke koju je negdje pročitao. Sa nekim ljudima gubiš vrijeme, sa drugima pojam o vremenu. On je svoje vrijeme uglavnom gubio. Odlučio je napraviti promjenu. Prvi korak bio je najteži, suočavanje sa strahom. Plašio se šta će drugi reći ako uspori, ako prestane biti onaj Emir. Ali sjetio se Tarikovih riječi. Tajna svakog straha je ista. Samo onda kada kreneš prema njemu, on počinje bježati od tebe. Počeo je mijenjati svoje navike. Umjesto da jutra započinje provjeravanjem mailova i stresom, počeo je ustajati ranije. Skuhao bi kafu i sjedio u tišini. To je nazvao kafom sa generalnim direktorom svog života. U tim trenucima postavljao je sebi pitanja. Šta zaista želim? Ko sam ja kada skinem ovo odijelo? Na poslu je počeo delegirati zadatke. Shvatio je da ne mora sve sam. Počeo je cijeniti ljude ne po tome koliko mu mogu donijeti profita, već po njihovim ljudskim kvalitetima. Primaj ljude u svoj život, otpuštaj iz njega i unapređuj isključivo prema njihovim zaslugama, govorio je sebi. Neki su otišli, nezadovoljni što više ne mogu koristiti njegove resurse. Drugi, oni pravi, su ostali.
Naučio je da će ljudi uvijek bacati kamenje na njegov put, ali da je njegov izbor hoće li od tog kamenja graditi zidove koji će ga izolovati ili mostove koji će ga povezati sa pravim ljudima. Jednog vikenda odlučio je posjetiti roditelje koje nije vidio mjesecima, pravdajući se nedostatkom vremena. Dok je sjedio sa ocem na trijemu, gledajući zalazak sunca, shvatio je pravu vrijednost vremena. Vrijeme je valuta budućnosti, pomislio je. Bogati ste koliko ga imate, uspješni koliko ga koristite, a sretni onoliko koliko u njemu uživate. Taj trenutak sa ocem vrijedio je više od svih ugovora koje je potpisao te godine. Počeo je sakupljati skupe trenutke, a ne skupe stvari. Mjeseci su prolazili. Emirova agencija možda nije rasla istom vrtoglavom brzinom kao prije, ali je radno okruženje postalo zdravije. Ljudi su dolazili na posao sa osmijehom. On sam je izgledao mlađe, opuštenije. Naučio je da je jedan od najvećih uspjeha u životu naučiti ostati smiren. Godinu dana nakon prvog susreta, Emir se vratio u antikvarnicu. Tarik je i dalje bio tamo, na istom mjestu. Izgledaš drugačije, reče starac, prepoznavši ga odmah. Izgledaš kao čovjek koji je pronašao ono što je tražio. Emir se nasmiješi. Nisam pronašao ništa novo, samo sam prestao tražiti na pogrešnim mjestima. Shvatio sam da postoji cijena za biti svoj i uvijek je veća nego što mislimo. Ali, vjeruj mi, uvijek vrijedi više nego što smo mislili. Tarik klimnu glavom. Kojeg vuka sada hraniš? Trudim se hraniti bijelog, odgovori Emir. Nije uvijek lako, ponekad crni vuk zalaje, traži pažnju, ali sada znam kako da ga utišam. Znam da ako želim mir, moram svakog dana da ratujem sa samim sobom i sa svojim mislima, ali to je rat koji vrijedi voditi. Tarik mu pruži malu, mermernu figuru bijelog vuka. Ovo je za tebe, da te podsjeti na tvoje principe. Principi su poput svjetionika. Oni čvrsto stoje i obasjavaju put kako mi ne bismo zalutali. Emir je uzeo figuru, zahvalio se i izašao na ulicu. Sunce je sijalo, a grad je i dalje bio bučan i brz. Ali Emir više nije trčao besciljnu trku. Hodao je svojim tempom, svjestan svakog koraka, svjestan sadašnjeg trenutka, jer je naučio, sve što čovjek objektivno posjeduje jeste sadašnji trenutak. Ostalo je samo iluzija i po prvi put u životu osjećao se istinski uspješnim, jer mu je život uspio. Kojeg vuka ti hraniš danas? Napiši mi u komentarima ispod, jer želim čuti tvoju priču. Ako si spreman da svakodnevno hraniš onog pravog vuka, vuka mudrosti, mira i uspjeha, onda si na pravom mjestu. Klikni na subscribe i pridruži se zajednici od preko 4500 ljudi koji mijenjaju svoj život. Znanje je moć, a ovo je kanal gdje to znanje dobijaš. Pretplati se na Treba da znaš i vidimo se u sljedećem videu.